Cijeli oktobar je u znaku roza mašnice, odnosno borbe protiv karcinoma dojke. Nastojimo upoznati građane sa ovom opakom bolešću, podižemo svijest jer je rano otkriven karcinom u 90% slučajeva izlječiv, poručuju iz Saveza žena oboljelih od raka dojke Iskra. Mi idemo svakog petka u centar za dojku, obilazimo novo operisane žene, nosimo im pakete za prve pomoći koji sastoje pamučnu dojku, meleme, ulja, loptice, znači striktno namijenjeno za žene operisane od karcinoma i nažalost sve nam je mlađa populacija. Evo tu nam je prisutna i naša sad najmlađa članica sa 26 godina sa karcinomom dojke. Stvarno je. Zato pozivamo žene i muškarce, jer bolest ne bira, jer i muškarci oboljevaju od karcinoma dojke, da vrše samo pregled i na vrijeme da otkriju i da idu na redovne preglede. Ovakva akcija predstavlja pravi primjer kako možemo podići svijest stanovništva kada su u pitanju određene oboljenja, kaže ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić. Šeranić dodaje da Fond zdravstvenog osiguranja Univerzitetsko-klinički centar Republike Srpske na masi primjera, bilo da se radi o dijagnostici, liječenju ili hiruškim metodama, konstantno unapređuje svoj rad kako bi se što efikasnije pomoglo oboljelim građanima. Nije samo stvar liječenja, nego i kvaliteta života nakon liječenja. I moram stvarno istaći aktivnosti Fonda zdravstvenog osiguranja koji onim licima, odnosno onim gospođama koje su evo imale mastektomiju, omogućavaju i grudnjake i proteze, i znači sve ono što je adekvatno i potrebno da one mogu kvalitetno nastave svoj život. Mi smo evo već i razmišljali, radimo na tome da se pokrenu republički screening programi koji bi bili na tragu ovoga što radi naravno grad Banja Luka, više u smislu proširenih aktivnosti i jasnih aktivnosti koje bi nam omogućile da preventivno djelujemo na one karcinome koji najviše ugrožavaju Republiku Srpsku u ovom trenutku. Prema posljednjim podacima Instituta za javno zdravstvo, godišnje u Republici Srpskoj od karcinoma dojke oboli oko 450 žena, a ova bolest u rijeđim slučajevima može pogoditi i muškarce. Preventivni pregledi najvažniji su kod sprečavanja zloćudnih bolesti, među kojima i karcinom dojke, podvukli su okupljeni na Trgu Krajine u Banja Luci.